Dobro jutro, balkonski dnevnici. Neptun je jučer krenuo retrogradno. Do 6.12. je on u retrohodu od 27 riba do 24 riba. Ako imate ovdje nešto, planetu ili vrh kuće, osjetit ćete ovo. Kad Neptun krene retrogradno, mi imamo period gdje shvaćamo koliko smo sami sebi negdje lagali, neke stvari skrivali, nismo izgovarali. Tako da sad je vrijeme za to razbijanje iluzija. On u svojoj najčišćoj formi daje božansku svijest i on spušta nebo na zemlju. On ide kroz apsolutnu čistoću, gdje mi ne petljamo, ne lažemo, ne muljamo i ne sumnjamo i govorimo vrlo čiste riječi. Mjesec se nalazi u Neptunovoj pentadi u znaku Strijelca i anđeo Nanael je danas anđeo kojeg zovemo u pomoć ukoliko ga trebamo ili ga čisto hoćemo pozdraviti. Retro planete uvijek zahtijevaju da idemo unutra, a tek onda da odgovorimo na nekakvu akciju. Tako da ako imate ribice negdje ili raka ili škorpiona, imat ćete trigon i ovo je vrijeme da se posvetite svojoj istini i umjetnosti. Ljudi za koje smatramo da su ludi nekad kažu velike istine. Isto tako i djeca. I ponekad je pitanje koliko su čisti oni ili mi. Budite si dobri. Ćao.